zovem se Nada Landeka i moja priča je jedna od vjerovatno jedinstvenih priča pravosudnih u Republici Hrvatskoj i pretpostavljam da se radi o jednom presedanskom slučaju, a u nastavku priče ćete shvatiti i zašto. Naime, u vrijeme 96., 97., 98. godine kad je vladala ogromna kriza u bankarskom sustavu i banke nisu isplaćivale novac, dapače oni koji su štedjeli u bankama nisu niti mogli do tog novca. Moj suprug koji je radio od tad 20 godina u Njemačkoj, a sada već ima zavidnih 30 godina staža, smo imali novac gotovo u svim bankama Hrvatske, evo ovdje fotografija, i isto tako i u Njemačkoj. I taj novac smo mi uložili u jednu tvornicu u Dugom Selu gdje smo isplatili dugove bivšeg vlasnika, dugove prema Čakovečkoj banci i dugove prema Privrednoj banci i za isto smo dobili brisovno očitovanje kod Privredne banke. Općinski sud u Dugom Selu donio je rješenje o uknjižbi prava vlasništva na temelju isplaćenih sredstava i uknjižio tvrtku Liston u zemljišne knjige kao vlasnik. Međutim, tada su se počela događati doslovno čuda koja su nama ukrali i život i godine, a vjerujem da su planirali ukrasti budućnost, što mi, to jest ja, sigurno nisam dozvolila niti ću dozvoliti. 2000. godine u 4. mjesecu je sudac donio rješenje kojim je upisao teret u korist Hrvatske banke za obnovu i razvoj, HBOR-a, koji uopće nije stranka u postupku i nije vjerovnik i ukrao je doslovno nekretninu pomoću tog tereta, a izmanipulirao je cijelu situaciju tako, sudac Arnold Čada, da to rješenje nije poslao niti jednoj stranci u postupku. Rješenje je jedno krajnje čudno rješenje koje je donešeno dana 21. travnja na temelju rješenja od 25. travnja iste godine. U rješenju je navedeno samo ime poduzeća bivšeg vlasnika i svi ostali podaci su doslovno nepoznati. Međutim, ono što je najčudnije u cijeloj toj priči je to da je rješenje donešeno na temelju ugovora o kreditu. To je ugovor o kreditu broj 2/92, evo ja ću ga ovdje pokazati. Ugovor je sklopljen između Privredne banke Zagreb i Parkanta d.o.o., to je bivši vlasnik, a sudac Općinskog suda u Dugom Selu, Arnold Čada, je upisao u zemljišne knjige teret u korist Hrvatske banke za obnovu i razvitak. Dakle, to je nešto što, pretpostavljam, nikad nitko nigdje nije doživio, niti je to moguće, ali to nije kraj čudesima na sudu u Dugom Selu. Drugi dio priče koji sam onda bila prisiljena istraživati jer su se silom trudili da sve sakriju je činjenica da je u navedenom ugovoru i u sporazumu na kojem se koji se temeljio na tom ugovoru je navedeno da se založno pravo, ali ne u korist HBOR-a nego u korist ugašenog fonda za razvoj, zasniva na katastarskoj čestici 824 upisanoj u ZK ulošku 11 Općinskog suda u Dugom Selu. Sad bi to bilo super kad bi ta čestica postojala, ali ona ne postoji, što se vidi iz zemljišnih knjiga ZK uložak 11. Dakle, vidi se da ovdje nigdje nema katastarske čestice 824, niti ima u ZK ulošku 3157, niti ima u ZK ulošku 1751, a koje uloške su paralelno vodili u isto vrijeme. Međutim, ta čestica je nadopisana u ZK uložak 31, a kako je nadopisana, to ću vam objasniti, jer se isto vidi iz rješenja Općinskog suda u Dugom Selu, koji je 96. godine donio rješenje da se katastarske čestice 1579/3, 1579/1 i 1579/2 mijenjaju u katastarske čestice 824/3, 824/2 i 824/1. Polupismeni službenici i suci na Općinskom sudu u Dugom Selu
su identificirali nekretninu kao da je potpuno jednako čestica 824 i 824/3 koja u to vrijeme nije niti postojala. A to vam je isto kao da imate obitelj i svog supruga koji svaku večer ide spavati 2 kuće dalje, a promaši svojoj vlastitoj kući. Znači ne može ni na koji način netko upisati teret u nekretninu koja ni na koji način ne sliči nekretnini koja je opisana u navedenom sporazumu ili ugovoru. Da bi se sve to zataškalo i da bi cijela priča bila nekako obavijena velom tajnosti, sudac Općinskog suda u Dugom Selu nije slao rješenja strankama, nego je nosio spis uredno kući godinama, pa tako na navedena rješenja, evo punih 16 godina nema pravo žalbe. Rješenje nije još uvijek nikome dostavljeno i Općinsko državno odvjetništvo, Županijsko državno odvjetništvo tvrde da je to ispravno i po zakonu. I ne samo da tvrde da je to ispravno i po zakonu, nego tvrde da navedeno rješenje koje nema niti dostavne naredbe, niti pouke o pravnom lijeku, koje je napisano 21. travnja na temelju rješenja od nepostojećeg 25. travnja, oni tvrde da je na poleđini rješenja napisan ispravak. Međutim, po zakonu o sudovima i po sudskom poslovniku poznato je da se rješenje na poleđini ne može ispraviti, nego je nužno potrebno napisati rješenje o ispravku rješenja koje se ispravlja. Iz toga sam ja opet išla u Općinski sud u Dugom Selu i iz zbirke isprava donijela rješenje koje sam na zadnjoj stranici fotokopirala i tražila da mi ovjere da se vidi da na poleđini nema ništa, to jest da je ista prazna. Zašto Županijsko državno odvjetništvo prikriva stvarne činjenice i zašto pokušava ozakoniti nešto što je nezakonito, vjerovatno leži odgovor u tome što se radi o vrlo vrijednoj nekretnini, što su smatrali da smo moj suprug i ja, moja obitelj, budale koji ne znaju čitati zakone i propise i koji će vjerovatno pognuti glavu i čekati da nas opljačkaju i da nam otmu ono što je naše i što je uredno plaćeno, što je kroz nekoliko sudskih rješenja provedeno kao vlasništvo. Znači, osim što je nekretnina upisana u zemljišnim knjigama bila kao vlasništvo naše tvrtke, isto tako je tvrtka dokapitalizirana sa 5 milijuna i 15 tisuća kuna, a naši sudovi, ili bolje rečeno naš sud na Općinskom sudu u Zagrebu, zajedno sa HBOR-om tvrdi da vlasništva nema. Tako je bilo bar na prošlom ročištu, dok im nisam pokazala originalnu dokumentaciju iz koje se sasvim jasno vidi da je prvo javni bilježnik na temelju dokumentacije koju je vidio i novčanih ulaganja, zatim revizor koji je to ulaganje ispitao, nakon revizora Trgovački sud koji je pozvao stranke da se očituju da li žele se žaliti ili ne žele i potom donio rješenje o povećanju temeljnog kapitala, a sve to naše institucije nisu znale pronaći niti pročitati i umanjuju prava onoga tko se bori za svoje pravo i koji nije uopće dužnik u postupku. Znači, ono što je bitno i što vam svakako želim predočiti, da je to način pljačke koja je uobičajena u Hrvatskoj, a koja se uglavnom provodi nad vrijednim nekretninama, koja se može dogoditi svakome, ne samo meni i moje obitelji, nego bilo kome čija je nekretnina zapela za zub. Uglavnom se koriste manipulacije sa datumima, sa česticama, sa dostavom, rješenja se ne šalju strankama ili se šalju na krivu adresu ili se šalju tvrtkama ili fizičkim osobama koje uopće ne postoje ili su čak mrtve i ono što je najgore, postupci se vode na način da vas eliminiraju iz postupka i da uopće ne znate što se u vašem postupku događa. To se upravo meni dogodilo
jer su mi tvrtku ugasili prije 7 godina. Dužnik ne postoji, isto tako stvarni dužnik kojeg u stvari nisu nikad niti tražili sredstva i ne samo da ga nisu tražili, nego kad je HBOR pokrenuo ovrhu protiv tog svojeg dužnika je Općinski sud u Dugom Selu donio rješenje da se protiv njega ne može provoditi ovrha jer da HBOR uopće nije stranka u postupku. Ali što vrijedi za dužnika, to ne vrijedi za nedužnika. Nedužnik mora plaćati dugove, to je očito, jer je iz nekog razloga on određen za žrtvu. Međutim, u jednom slučaju smo ipak imali sreće, pa je na temelju tih nezakonitih rješenja ipak podnešena žalba kao treća osoba i Županijski sud u Velikoj Gorici je donio rješenje dana 17. prosinca 2002. godine da se ukidaju ta nezakonita rješenja, da HBOR nije stranka u postupku i da se založno pravo u njegovu korist nije moglo upisati na temelju tih nezakonitih rješenja. Evo, punih 14 godina sud nije proveo to rješenje i ne samo da nije proveo, nego još uvijek stoji zabilježba u zemljišnim knjigama koju čuvaju za nekakve buduće odluke, a tko će donesti i tko će biti stranka u postupku, to je još nepoznanica, obzirom da ne postoji niti dužnik, niti vjerovnik, niti ovršenik. HBOR se sudi sam sa sobom, općinski sudovi u Dugom Selu, u Sesvetama i u Zagrebu mu u tome svesrdno pomažu, a Županijski sud koji je obaviješten o svemu nekoliko puta, Županijski sud u Velikoj Gorici, Županijski sud u Zagrebu, isto tako Županijsko državno odvjetništvo, USKOK i DORH, a posljednje je Općinsko državno odvjetništvo u Svetom Ivanu Zelini, koji imaju kompletnu dokumentaciju, koji sve ovo što ovdje stoji predamnom su u nekoliko puta vidjeli, a i usmeno im je obrazloženo, ignoriraju. E pa sad, gdje je pravda u našoj državi? Ja se to još uvijek pitam i čekam nekakvu pravednu odluku naših sudova.